u Rijeci 4. listopada 2018. godine u gradskoj vijećnici grada Rijeke održan je sastanak Vijeća hrvatskog naroda, na kojem su prisustvovale osobe iz javnog života, znanstvenici i stručnjaci kojima su predstavljeni gospodarski i politički programi, koje je predstavio gospodin profesor Ivan Miloš. Jer ovo je zapravo dokazano da je centar toga dugoročnog razvoja Europske unije. Zašto? Jer ona povezuje preko mora i ove luke i cijeli svijet. Eto, zato govorim da je došlo vrijeme da to pokrenemo i molimo svakoga da se čim prije politički osvijestimo, da priznamo realnost i da pokrenemo te gospodarske programe i da vidimo ono što trebamo. Nema politike ovdje ništa, znate, nema osuđivanja. Ničega, znate, samo nuđenja određene perspektive. Možda to zvuči malo pretenciozno, ali glavna strategija Europske unije koja je prihvaćena 28. lipnja 2010. godine u Ščecinu je stvorena tu. Baviti politikom i da shvate jedan put da je za državu Hrvatsku i hrvatski narod svak odgovoran proporcionalno svom znanju, sposobnostima i mogućnostima, prema tome koji je veći i više na vlasti, ali još više odgovoran. Mi tražimo ljude koje ćete vi izabrati u vašim sredinama, pa da ih možemo strukturirati koji će nositi ovaj teret u kojem smo mi okrenuti, znate. Ja se nadam da će i ovdje ćete vi u Rijeci imati takvu snagu da ćete sutra predložiti prave ljude, moralne, kvalitetne saborske zastupnike koji će ove programe koje ćete u toku sad izlaganja vidjeti, prihvatiti, jer onaj ko te programe ne prihvati ne može biti kandidat za Sabor Republike Hrvatske. I svih vrijednosti i relevantnosti mogućeg hrvatskog uspjeha kad se dođe na vlast. Da nije moguće prije to sve realizirati, vidljivo iz toga jer se 17 godina već nekom nešto nudi. Danas u Hrvatskoj svaki treći Hrvat ima svoju stranku, ima svoje političko opredjeljenje i ima svoje ambicije da bude predsjednik države. Danas ne bih se složio da su tako dobra vremena, pa prije svega mislim na izborni zakon. Sada dam potpunu podršku, najbolju podršku cijelom projektu. Ova tribina na kojoj su iznesena različita mišljenja, ideje i stavovi dodatno je osnažila ideju kako je sada pravi trenutak za poduzimanje konkretnih koraka. I zato je sada ovo prilika narodu hrvatskom da se probudi, da se uhvati posla i da shvati da od njega ovisi sve. Zato se ovim putem pozivaju sve časne i moralne osobe da se bez obzira na stranačku pripadnost ili ideologiju koje pripadaju, kroz gospodarske programe Hrvatskog svjetskog sabora i Vijeća hrvatskog naroda okrenu narodu, izaberu narodne zastupnike u svojim sredinama i počnu raditi za boljitak voljene nam domovine Hrvatske. Kroz Vijeće hrvatskog naroda i Hrvatski svjetski sabor imat će jedinstvenu priliku konačno, neovisno i pravedno zastupati narodne interese kroz kvalitetne gospodarske programe koji su izradili vrhunski hrvatski i svjetski stručnjaci i koji garantiraju ekonomski i gospodarski prosperitet kako cijele države, tako i svih građana Republike Hrvatske u domovini i izvan nje.